Nekadašnji drugovi i drugarice nijesu ni sanjali da će uspješne proizvodne pogone u Bijelom polju uništiti privatizacija. Sa njom su praznih novčanika odlazili na biro i u penziju. I 7600 njih dijeli istu sudbinu. Zbog nagomilanih problema izašli su na cestu. Uskratili su onu srednju penziju, onu zarađenu sa 40 godina staža, onu koju smo uložili u nju, onu koju čekamo da nas do smrti proprati. Tražimo povećanje penzija s razmjerno rastu plata i povećanju cijena životnih troškova. Tražimo i usklađivanje srednjih penzija, obzirom da je dosadašnjim povećanjima penzija došlo do izjednačavanja penzija sa 15 i 40 godina radnog staža. Traže bjelopoljski penzioneri i krov nad glavom, onaj za koji je Fond PIO obezbijedio 170.000 eura i koji se zidao za 12 porodica i za koji nedostaje 202.000 eura da se završi. Obezbijediti sredstva za završetak izgradnje 3 stambene zgrade sa 12 stanova. Zahtjeve, među kojima i donošenje novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, pored bjelopoljskih podržali su i penzioneri iz drugih crnogorskih gradova. No podrške iz relevantnih državnih institucija još nema. I dok je ne bude, okupljaće se na magistrali na novim blokadama i starim zahtjevima.